Ne možemo biti jednostavno indiferentni spram njih, pogotovo znajući da ova današnja situacija s migrantima kakva je, je zapravo samo početak. Migracija će biti još i više u budućnosti, populacija svijeta će rasti, biti će nažalost klimatskih promjena sve drastičnijih koji će uvjetovati da će mnoga područja na svijetu postati nenastanjiva. Dakle, migracija će biti i na migracije se treba pripremiti. Manjak politike, manjak planiranja uvjetuje kaotičnu situaciju. Mi smo u opasnosti da takvu situaciju sebi stvorimo, da imamo jednostavno paralelna društva. Da imamo ljude koji žive u Hrvatskoj, ali doticaja sa lokalnim društvom nemaju. To je ono što se događa, što se događalo u mnogim zapadnim zemljama i to je jasno greška. U neku ruku lako je otvoriti granice, lako je reći dođite, ali nakon toga treba puno raditi, puno se zalagati oko integracije. To je puno teži korak. Konačni cilj je učiniti da oni samostalno funkcioniraju. Da bi to mogli, moraju naučiti jezik, moraju se zaposliti, mlađi moraju upisati školu, ako je moguće fakultet, i jednostavno izgraditi svoj život na način da su samostalni. Tako da mi nudimo izbjeglicama programe koji idu u tom smjeru. Dakle, imamo gotovo konstantno tečajeve hrvatskog jezika, imamo tečajeve poslovne edukacije, orijentacije. Imamo kontakte s poslodavcima kod kojih pomažemo da se zaposle.